To je pitanje da zbog politike se ljudi ustručavaju slijediti svoju strast. I onda sam ja tamo poentirano, kad ti je došao predsjednik tvoje države na vrata, političar, i rekao ti ne možeš slijediti svoju strast. Mislim, to se samo nikad neće dogoditi. Bilo je pitanje da li bi pjevala ili se bavila znanstvenom karijerom. I sad, ajmo zamisliti tu situaciju. Znači, ti počneš pjevati. I jedan dan se zbilja pojavi neki političar na vrata, recimo predsjednik tvoje zemlje, i kaže ti ne smiješ pjevati. Što ti kažeš, zašto ne smijem pjevati? Zbog novog zakona o pjesmi koji jasno zabranjuje izvođenje pjesma u kućnoj atmosferi bez posebne suglasnosti, a vi nemate posebnu suglasnost. Kako to preokrenuti na pozitiv? Evo kako. Kažeš sam sebi. Prvo, zahvališ se tom gospodinu. Zahvališ mu se, ispričaš se. Ako treba, uzmeš kaznu, platiš je, šta treba. I onda kad ostaneš sam, kažeš sam sebi. Čovječe, pogledaj ti koliko se kreacija potrudila da meni pošalje poruku da, početno pitanje je bilo, da li pjevanje ili znanost. Kreacija je poslala poruku. Pjevanje ne, dakle znanost. Znači, ali ostaneš u divljenju, kažeš, pogledaj ti koliko se sve mi potrudio. Poslao mi je na vrata predsjednika. Napravili su zakon o zabrani pjesme. Što je ono morbidno, apsurdno. Koliko se stvari dogodilo samo da bi ja dobio informaciju, nemoj se baviti glazbom, nego bavi se svojom znanošću. Eto kako to preokreneš na pozitiv.